Nebo se plavi, bijeli se Zagreb grad, Maksimir slavi, treći smo, treći sad. Di ste, kako ste? Šta ima kod vas? Jeste li vi jučer slavili? Jeste li bili na strani Hajduka? Je li vam drago što je jedan tako mali klub koji desetljećima nema nikakvih velikih dostignuća, rezultata, kako u domaćem hrvatskom nogometnom prvenstvu, tako ni van Hrvatske. Napokon se vidi kako Hajduk nešto ima u sebi, kako su na pragu senzacije, jedan mali, kako se danas to kaže, plastični klub. Zato se onaj košarkaški klub zvao Jugoplastika, jer iz Splita su sve neki plastični klubovi. Će splitski nogomet napokon osvojiti nešto, vjerojatno će biti prvaci Hrvatski, zato su jučer čak i Bad Blue Boysi bili na njegovoj strani i pjevali su gubi od tovara, gubi od tovara. Napokon u Hajduku ima neke organiziranosti, ne vodi ga više ulica nego struka. Pokazuju kako je važna strategija, kako je važna taktika. Tek sad se kuži kako je strategija Hajduka dugoročna, jer Hajduk je ovo planirao godinama, namjerno je gubio u Europi kako bi hrvatski nogomet sveo samo na 3 predstavnika u europskim natjecanjima i sada će biti prvi, a Dinamo biti 4. Tako Dinamo sljedeće godine neće ići u Europu. U Hajduku se osjeti kako je trener 90%, ako ne i 100% momčadi. Jer ovaj bivši trener Gorice, koji je sa ovim svojim jaranom, Pajdum, kako bi se u Splitu reklo, bio prije u Gorici i sad su došli u Hajduk. Prvo ovaj sportski direktor koji je sve to razvidio ovo ono i onda kad je skupio igrače sve ovo ono, doveo i trenera. Zamislite, trenera iz Litve. Ne, nije došao trener iz Litve kako bi unaprijedio hrvatsku košarku koja je na niskim granama, koju su uništili, nego je došao unaprijediti hrvatski nogomet. Jer, znate li nekog nogometaša iz Litve? Nekog trenera iz Litve? I šta o litvanskom nogometu? Ništa. Litva je u nogometu ko letva. Letva baciš pa nema ništa odjeka. Osim što ta Litva malo baca na Lito. Ima li kakav Litvo u Splitu? Hoće li ovoga trenera zvat Litvo? Ovo njegovo ime i prezime. Mada je vrhunski stručnjak, nije upamtljivo. Mi se možemo zezati na njegov račun, porijeklo njegovog tamo nenogometne zemlje, ali on je dokazao kako Hrvatska nema trenera. Ima vrhunske igrače, vrhunske sportaše, ali više ni u jednom sportu Hrvatska nema trenera. Ili će ovaj Litvo uspjeti probuditi hrvatske trenere i nekako uniti i u njih inat ili nešto da kad neće nam ovaj Litvo prospat ovdje svoju pamet, struku i znanje, učit nas, stari, prastari, stoljetni športski narod, čak što više. Hoće li Bišća napokon uzeti neki klub, kao što je uzeo Rudeš? Što je pobjegao iz Rudeša? Gdje onda otišao u Rijeku? Otišao iz Rijeke iz sezone, otišao u Sloveniji. Hoće li se ustabiliti? Mislim, zašto ne bi Bišćan bio naš Litvo? Ali neće, uvijek im nešto smeta, eto. Prije se žalili Mamići, ali šta bi bez Mamića? Otišao Krznar, što je otišao Krznar? Izgubio od Rijeke, pa moraš ispast, ne moraš sve stalno svoje ispoci skupa, to je i valjano, to je plus. Sad imaš Europu i imaš prvenstvo, to ti je glavno. Ali on dao otkaz, kao pošten, častan kao i on dao otkaz. Što si dao otkaz? Ispod Rijeke, pa je igrao dobro ovo ono. Što ima veze? Ne znamo da jalovo igra se dobro, ali jalovo. Treba onda uvježbaj kako ćeš dati gol. Daj nekog mladog, stavi Livaković ako treba neki igra špicu. Stavi, izmijenjaj malo, drni malo neki Ne, on kaže, pozitivan šok, treba je otišao 3 dana prije derbija s Hajdukom. Kakav je to pozitivan šok? Prije glavne utakmice trener dadne otkaz. Pa to da nije pozitivan šok, to je ono, mogu se sviju polomiti noge. Pozitivan šok bi bio da je Krznar otišao jer imaju pripremi nekog vrhunskog trenera i čekaju kraj sezone kako bi ga stavili mjesto Krznara, ali ne. On otišao, ja sam časan, ne mogu više tako, Dinamo je iznad svih, glavno interes Dinama da šta? Da nema trenera. Ovaj trener nema trenera. Šta je ovaj trener? Koji je on pozitivan šok? Šta je šokirao? Šokirao što, bar smo do sad mi Dinamo imali posjed
Sad nema ni poslije, sad nije imao ništa pred Hajduka, ništa, baš su bili pripadnuti, baš su bili ko Hajduk prije 5-6 kola. Sad Hajduk izgleda kao Dinamo prošle godine. Jer Dinamo ove sezone ništa nije, što Krznar nije dao otkaz prije. Mogu je dati otkaz prije 5-6 utakmica, prije, što ja znam, od Rapida tamo kad nisu pobjedili Rapid. Ali poslije dobro igru. Sad protiv Rijeke izgubili, Rijeka imala 3 napada, primili 3 gola. I postani čovječe do kraja sezona. Ali trener kluba, ti moraš, viš kako ovaj Litvo, kako on, psihologija igrača, Livaja, ovako sa njim moraš, ovako sani. Ja kad sam ga gledao na me podcast Inkubator, je li bio podcast Inkubator? Nije. U Tribini, u ovome YouTube kanal Tribina, kad je bio gost, pa tamo kad je iznosio, baš vidi se čovjek sve znade priča ovom. Naše trenere kad zoveš tamo nogometni, kad gostuju negdje, pričaju neke bajke, negdje struke, negdje. Ova ima 100 oni što mu prate igru, statistike, statičari, nema šta, tlocrti, bokocrti, sve izvodi on čovječe, sve zna. To je znanje, to je kova moderna njemačka škola, dovedi nam nekog trenera iz 3. njemačke regionalne lige tamo, da unese neki novi duh ko što ovaj Litvo, Hajduk, da baš struka bude struka, da on sve to prati, ima tamo ljude koji prati, ne, čovječe, završit ćemo nigdje, ko da li ćemo početi, samo dovodi ove što su igrali, što su u klubu, što su Mandžukić, Olić, Čorluka, nikad nisu bili treneri, jučer bile rezerve, zamjene tamo u svojim klubovima. I odmah on trener, on pomoć, on struka, on ovo, kako, di se školovo, šta se radio? Samo na horuk. I dok taj horuk traje. Kad ode, ko će? Ajde, evo, Nevolja Dalić, svi znamo, brate, da Nevolja, mislim, ima uspjeh od čega, sreća, nesreća, ispadne tamo bez ze. Ali koga dovesti poslije Dalića? Koji naš trener će zamijeniti Dalića? Koji to imamo mi trenera, stručnjaka, nekog dokazom, da je se pokazao? I koga sada? Bišćan isto. Ode u jedan klub, nigdje neće da pravi da ti kažeš više, on ima viziju, i ostaće on tu. Što znaš Bišćana, on će sutra otići. Što ne odu, ali što ti treneri tako, što on radi u 21, što ne ode se negdje u svijetu dokazivati, makar u Švicarsku, u Austriju, pa se vrati, pa imaju ovdje ti smeta močvara, u močvari uvijek ima aligator, ali sad je takva močvara da imamo žabe. Močvara u kojoj samo žabe, nema aligatora više. Ko ne bi volio kad bi Hajduk sada pokazao, sad ima igru iduće godine u Evropi, nešto, da baš to vidi se da je do igre, da i struka može, da ne treba niko biti što ja znam ko Uli Henes, Bayern, Juventus. Ko ne bi volio? Ali zašto ne mogu postojati Hajduk? Zašto sad Dinamo ne nađe nekog stručnjaka, nekog, pa dovedi ga dakle god doćeš, samo nek je stvarno nešto novo, nek je stvarno pozitivna promjena. Nije svaka promjena dobra. Hajduk je 15 godina minjao skoro svaki dan i ništa. Evo za ovaj sad vidi se da je upalo. I vidi se ima tu nešto. I vidi se igraju. Jučer vidiš igraju brate kod Dinamo. Igra Hajduk kod Dinamo. A Dinamo igra kod Hajduk. Bez glave, bez repa, bez duha. Vidi se neštima od ozgo do dodole. Od oružara do sportskog direktora. Ništa neštima. Kad su Tottenham rastorili, to je bilo prije 8 mjeseci su oni Tottenham rastorili. Prije 8 mjeseci, vjerovali ne, Dinamo je prije 8 mjeseci rastorio Tottenham 3-0. Gledaj sad nešto to sliči. Kaže, otišao Majer, otišao. I prije uvijek su otišli, odlazili Modrić i Čorluka, Eduardo i Olmo i svi. I opet se igralo jer si kupio ovoga, kupio si Tolića, kupio si Butinu, kupio si šta ja znam kako im svima ime. Ne znaš kako ćeš znati ovim mladima, kako ima kad i ne stavlja nikako. Prije se uvijek znalo svake sezone Dinamo 3-4 novi izbacuje, stari odlazi. Sad se sve nešto zaštopalo, ništa nišći. Kaže, Mamić ne da on od tamo upravlja. Pa kako, koji je dokaz kako Mamić i dalje od tamo sve upravlja i drži pod kontrolom je to što ništa više ne funkcionira kako kad je Mamić bio tu. I šta drugo nego čestitati Hajduku, nek ste nas rasturili. Igrali ste kod Dinamo, svaka vam čast. Šteta što Dinamo nema jednog takvog pa da završi 2-2 i da se baš bude muška igra, hajmo pobjediti, hajmo ovo, a nego ništa, Livaja na terenu izgleda kao vanzemaljac. Uzma loptu, prima loptu, smiriva loptu, izgleda kao Bruno Petković nekad. A Bruno Petković izgleda kao Livaja kad je bio, što ja znam, totalno izvan forme, okolo zarađivo žute i crvene najviše na svijetu. Bio poznat po tome kako je napadač koji ima više
žuti i crveni, nego asistencija i golova. Bruno Petković ništa, samo se volio, puđo da nek te neko pravo udari, neki kaznani da bude, neki udarac, nešto, nek samo se naki veliki, samo se dole nešto. Igraj muški, ja Deni, šta će Deni, ostri, kapiš šta? I svi igraju nešto po zasluzi, tamo Ivanušec zuji, kao kad je igrao Lovro Majer, kao žrtvuju ga zbog Majera, igra desno, a on inače vezni, srednji. Sad kad igra srednjeg veznog, niti ga čovječe, niti ga nema, ništa. Morali Litvo i Hajduk i Dinamo trenirati. Nek Dinamo trenira u Evropi, a Hajduk u HNL. Kako proizvest trenera? Prije si imao Ivića, imao si Skoblara, imao si Jelko Bešćak bio, Čajkovski. Bili treneri koji su tada najveće svjetske klubove Ajaxa, Porto, Hamburg. Oni bili ko Litvo, oni unosili svježinu i novinu u evropski svjetski nogomet. I utemeljivali Bayern i davali Bayernu smisao i stvorili Bayern i takve stvari. Sad moraš psihički duh taj napraviti. Koji kad bio trener, koji kad igru, zna kako ti moraš imati sve igrače dobre i na treningu da to sve fercera i sve. A na terenu da ništa ne fercera, da svi izgledaju kao Bruno Petković i Ivanušec. Čovjek pomisli, otišao Majer, pa oni ne znaju bez Majera. Treba i Majer povezati, kako kad uđe Majer u reprezentaciju, što ja znam tamo protiv Slovačke, odmah dadnu u gol vamo kad igra protiv Malte, odmah Rasturačina, odmah igra i Kramarić. Ali što ne bi to mogo trener, što ti stvaraj stalno, kao ne mere on, šta ti misliš, ne mere on, nećemo nikad imati ko Bobana i Prasneškog, nećemo nikad imati ko Modrića, zašto ne bi stalno imali nekog Modrića i Bobana i Prasneškog? Svake 3-4 sezone, za svako svjetsko prvenstvo imaš novog, jednog stari i kombiniraju. Ne, sve nešto čovječe u Dinamu, ja ne znam ko je u Dinamu gazda sada? Bilo di u slačionci, u klubu, u upravi, na terenu, ko kaže ajmo, ko kaže puca, nego si promaša i svi su 3 dana čuvaju za glavu. Što se čuva za glavu? Reci, iđemo, srče, pukni tu loptu žestoko, nemoj razmišljati. Kad vidiš onoga Ivanušeca kako pukne onu loptu, pogodi golman, znaš kako su svi izgubljeni jer pogađa golmana, on ima osjećaj, golman je njegov, on vraća loptu golmanu, svaki golman mu je Livaković. A ne smiješ čovječe ni svom golmanu vraćati loptu u ruke, samo glavom. On nikad glavom pukne bezazije pored gola, a nogom uvijek u golmanu. Tu nešto neštima, ovaj trener novi, par da su igrali žustri, ništa, on gori ovu, nema Dinamo, nema zadnji, od Tottenhama nema trenera, ove sezone nema trenera. Nije bio loš krznar, ovako kad ti gledaš poslije lopte, dodavanja ovu. Ali kad ti gledaš taj napad, to kod Dalića, kad ne igra Majer, samo zuj, zato su Rusi onako igrali, veli loše vrijeme, mi ćemo i sami sebi dali gol. Popustila koncentracija. To nije nogomet, ljudi moji. Nogomet je mudrija igra od šaha, jer igraš sa živim figurama. Nakon ti u šahu guraš one mrtvace, ali ti u nogometu moraš žive ljude mrdat ko da si u šahu i na njih utjecati. Sio kako li vaje čovječe do. Sio kako stane. Ko prija Vlašić, što je. Nije Vlašić, kako bilo imenova, Vlahović. Protiv Njemačke, tako je jučer Livaja. I moraš priznat, rasturli Dinamo, Hajduk igra kod Dinamo prije. Ali nećemo sada pljut po Hajduku. Hajde, Dinamo nek igra. Ima li brata svog Litvo? Jer ako nema Litvo, ima li Latvo, ima li Esto? Evo vidiš, Hajduk počeo od Norvice, veli naš duh, južnjački i sjevernjački rad i disciplina. Ali Dinamo je svakako sjevernjački. Treba li Dinamo sad neki južnjački i španjolski trener? Jer ima jedan isto španjolski da uzmu nekog trenera Dinamo. Iz Splita im je, nije on iz Splita, on iz Osijeka. Kao on pozna Hajduk, bolje njega ovi Hajduk poznali pripos, onda imao već nije znao psihički u pobjegu, kako će on Dinamo pripremiti psihički. Kako će on igrača pripremiti psihički. Kako će reći gaze tamo kad su, oni samo mogu vikat gazi purgara kad je vidio tamo unutar cidu.